Nikada ne krivi nikoga u svom životu. Dobri ljudi donose ti sreću, loši ljudi daju ti iskustvo, najgori ti pružaju lekciju, a najbolji ti daruju dragocjene uspomene. Često nas razočaraju oni kojima najviše vjerujemo, a voljeni smo od onih od kojih to najmanje očekujemo. Neki koriste svoje riječi da nas rasplaču. Drugi ignoriraju naše mane i cijene naš osmijeh. Neki nas napuštaju onda kad ih najviše trebamo, dok drugi ostaju uz nas čak i kada ih molimo da odu. Svijet je mješavina različitih ljudi. Moramo samo naučiti čiju ruku trebamo stisnuti, čiju trebamo zadržati i čiju trebamo maknuti iz svog života. U konačnici, to je život. Učenje kako zadržati ono što je vrijedno i kako pustiti ono što nije. Ako nas ne pratiš, vrlo vjerojatno više nikada nećeš čuti moj glas. Ali ako jesi, čestitam. Svakim danom rasteš i postaješ bolji.